Je, ja sam spremna ovako. Evo župane, recite što. Dobar dan. Dobar dan, srdačan pozdrav. Evo, danas je koalicijska lista HDZ, HSP predala svoju kandidaturu za lokalne izbore 16. svibnja. Dobro jutro svima, znači ja sam Luka Roguljić, povjerenik Hrvatske stranke prava za Splitsko-dalmatinsku županiju. Danas smo potpisali koalicijski sporazum zajedno s HDZ-om, jer se i prije u mnogo projekata koji su bili naši projekti radili se na Splitsko-dalmatinskoj županiji. Ovom prilikom želim reći da u ovoj novoj koaliciji daćemo novi forte, prvo kako bi postigli što bolje rezultate za županijsku skupštinu, kako bi imali što više vijećnika da možemo obnašati vlast u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Naš prioritet će biti prije svega jačanje javnog zdravstva u Splitsko-dalmatinskoj županiji, jer je to upravo sada najveći i najgorući problem u našoj županiji, kako bismo organizirali i pravodobno procijepili cjelokupno stanovništvo naše Splitsko-dalmatinske županije kvalitetnim cjepivima. Nadalje, pošto je zdravstvo jedna skoro trećina Splitsko-dalmatinske županije, želimo razvijati napredak kako domova zdravlja, hitne medicinske pomoći i potpomagati Klinički bolnički centar Split kao jednu od najvećih, odnosno najveću bolnicu u Dalmaciji, da može što bolje, što lakše raditi. Naši programi su također za donošenje prostornog plana Splitsko-dalmatinske županije, jer se on svih ovih godina donosio točkasto, a sad se nadamo da ćemo napokon donijeti jedan prostorni plan koji će omogućiti daljnji zamah razvoju Splitsko-dalmatinske županije. Problem je u zadnje vrijeme bilo što je administracija dosta spora. Ići ćemo na to da odgovori svim investitorima budu u jednom razumnom roku 60 dana kako bi investitori mogli ulagati svoja sredstva i kako bi se mogla otvarati nova radna mjesta na području naše Splitsko-dalmatinske županije. Što se tiče same prosvjete, tu moramo u Splitsko-dalmatinskoj županiji potpomagati posebno i grad Split, jer su srednje škole u vlasništvu Splitsko-dalmatinske županije da imaju športske dvorane gdje se to god može napraviti, a zapuštene objekte starih škola jednostavno moramo svojoj svrsi pridonijeti. Radosti me i što je jučer bio premijer i rekao da će onaj prostor u Dračevcu, jedan veliki prostor, biti novi tehnološki park za razvijanje, znači mladih znanstvenika koji će također biti zamašaj u ostvarivanju daljnjih rezultata u našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji. Kolege su sve rekli.